petak navečer, dok je mrak padao na grad, a ulični svirači zabavljali prolaznike, u Belot klubu Velebit na glavnom gradskom trgu organiziran je prvi takve vrste humanitarni turnir Čovječe ne ljuti se. Drago mi je da se ovo počelo, ovo je prvi turnir, a nadam se da će svaki idući biti sve veći, sve posvećeniji, da će nam se priključiti različiti sponzori. Iako ja zahvaljujem svima koji su se odazvali turniri, svako je donio nekakvu jednu igračku, svako je donio ploču, svako je dao svoj doprinos. I kako vam se sviđa? Pa čini mu dobrotvorne svrhe, uvijek je dobro. Dobra atmosfera i bit će još bolje. Odlično. Jeste se naljutili do sada? Nikad još ali namjeravamo. Namjeravate, odlično. I dok su odrasli, marljivo bacali kockice, nadajući se glavnoj nagradi, ljetovanju na otoku Prviću, šestogodišnji Kristijan vježbao je na svojim figuricama. Šta si sve složio? Vidi. Pa toga je sva sila. Da. Odlično. A Čovječe ne ljuti se, znaš igrati Čovječe ne ljuti se? Da. Super, hoćeš poslije igrati onda? Da. Može. U uzbudljivoj završnici turnir je osvojila Nena Borjan, a svi sudionici dobili su utješne nagrade i veselo se razišli kućama.